Jubilarni 50. put u svemir je srive u Mošćeničkoj dragi lansiran Gobo. Pust, krivac za sve nedaće u proteklih godinu dana. Lansiranju Goba po tradiciji prethodilo je njegovo privođenje, čitanje optužnice i suđenje. No ove godine nije bilo klasičnog suđenja. Ono je, s obzirom na veliki jubilej, zamijenjeno pričom o povijesti ove manifestacije. Raje se spomenimo kako je bilo na samim početke. Ona je davne 69. Raketa je imela metal 5. Ma je sve razgledala kako da će poletet. Nismo se pačali ni u politiku, ni ove porkarije domaće, ni državne i tako dalje. To je jedan sukus zapravo zbivanja pusta od 69. godine do danas, gdje sam ja, pišući to, nastavio spomenuti sve one aktere pusnog spaljivanja od te 69. Evo, upravo na ovom mjestu 69. godine je postavljena raketa od 5 metara, koja je išla na Korzo, tada zapravo u nekakvu paradu, nije bilo nikoga. I svake godine je sve više rasle. Manifestacija koja u Mošćeničku dragu privuče i do nekoliko tisuća posjetitelja, specifična je i po tome što se sudi živom pustu. Svi ljudi ki me poznaju, kad smo žali biva kompanije, malo popili, ja sam veju žal kantat. If you come in oil, la mamma non li fa più, c'è l'altra macchinetta, c'è l'altra macchinetta. If you come in oil, la mamma non li fa più, c'è l'altra macchinetta, papà non cuva più. Sabucci, bazza la vecchia, pon frit, calamudante, a pucci pucci, a unai calamudanti, agli anni samoga il passato da stallo, pucci pucci. Pravi ovo dramski spektakl. Sudjeluju uz Goba, sudac, tužitelj, odvjetnik Plovan i mnogi drugi. Sve moje argumente koje sam ja imao kao tužitelj, sve su pobili. To on je Švabek, svako leto se vraćal. Nikako da ga optužim, da ima neki materijal i to. To je tužitelj kao ja, proval, spise to, karti naći to, neki zakon i to. Njegov branitelj je Vambek Imel Neč. Ove godine Gobu se pridružila i Gobica. Gobica je vjerovatno ušla i oni će to tulumariti ili kako je ovo rekao, da će ne znam šta raditi i vjerovatno će se i vratiti. Nikad ne znamo kad i kada će se pojaviti. Sad smo ga jedno bili našli, ste vidjeli sami na početku, to je čudo jedno. Druge uvijek ganjamo, ali uvijek on meni sve plati, tako da je sve u redu. Draški Gobo uz pratnju muzike ispraćen je do rakete. Kada ja imam 12,5 pameti, nikako da prije 13. I zato sam veseli. I tako je Gobo lansiran u svemir, uz oduševljenje brojnih gledatelja. Odlično, koji svake godine, evo, ovaj tradicijski. Došli smo pozdraviti našeg pusta i eto, kraj. Prekrasno, puno ljudi, dobra organizacija, bravo. Super, ja sam ga vidjela kako izašao iz rakete. Super je bilo. Bilo lijepo, svake godine je lijepo, ali ove godine je bilo baš vatrom, bio fenomenalan. Tako, svaka pohvala organizatoru, mislim. Tradicija je ovo velika. Ova jedinstvena manifestacija kroz godine je postala pravi brend Mošćeničke drage. Moramo se zahvaliti našim starim, onim prvim inženjerima, nazovimo i tako, koji su osmislili ovu priču. Dan 69. kad je čovjek stupio na mjesec, pa su oni odmah rekli, bili su vrlo imitivni, vrlo, vrlo lucidni na neki način, pa su osmislili cijelu tu priču o rakete, zašto naš Gobo ne bi letio u raketi. I na kraju je bio živ, znači bio neki astronaut, putnik koji bi letio svemirom. U međuvremenu se dosta toga promijenilo, naravno i tehnologija i inženjeri su osmislili drugačiju, kvalitetniju, bolju raketu. Danas je ta raketa 22 metra. Ovo je jedan brend turističke zajednice Mošćeničke drage. Evo, njegujemo dugo godina tradiciju, ne samo karnevala i ostalih manifestacija. Zaista smo pripremili jedan bogat program. Uvijek su nam dragi posjetitelji Istrijani iz cijele županije, Slovenije. Svi posjetitelji uživali su i u bogatom vatrometu, a za dobru zabavu nakon spaljivanja rakete pobrinuo se i Mauro Staraj.